Jesu li zadnji dani osnovne škole veseli ili tužni, veliko je pitanje. Biti tužan što prestaješ biti dijete ili biti veseo što kročiš u novu etapu života. Pitanje je sada. Kako god, učenici osnovne škole Kiseljak su zadnji dan škole obilježili priredbom koja je priređena za sve male maturante, sve učenike, pa tako i za prijatelje i roditelje. Škola broji 70 malih maturanata. Njih 67 je uspješno završilo školovanje, a čak 3 učenice su učenice generacije. Bilo je nekim trenucima teško, ali uglavnom bilo je lijepo, jer tu su bili dobri prijatelji, dobri nastavnici, imala sam jako volju, bila sam ustrajna i došla sam do ovog cilja. Pa bilo je dobro, u nekim trenucima je bilo teško, ali sve u svemu dobro je. Meni je bilo jako lijepo, naučila sam nešto, stekla sam jako puno prijatelja, bilo mi jako zabavno na izletima, na odmorima. Pa super je bilo, naravno uvijek je bilo i dobrih i loših trenutaka, ali uvijek je bilo više i onih dobrih. Kakve su to suze? Ne znam, evo, žao nam je što završavamo, ujedno nam je i drago, ali opet rastajemo se od ekipe s kojim smo bili 8 godina i to je baš teško. A odlično, samo puno bilo plakanja, pa zato sam ponio marance za svaki slučaj ako treba kome. Bila je dobri i loši stvari, ali najviše dobri i nićemo najviše pamtiti. Kažu da ona prava prijateljstva ostaju za cijeli život, no misle li i oni tako? Mislim da ostaju, samo se mi moramo potruditi oko toga. A neka ostaju, neka ne. Samo prava prijateljstva ostaju. Ne znam sad, neki ostaju, ona prava. Definitivno sam sigurna da će prijateljstvo ostati. Ipak mi smo tu svi negdje u blizini i živimo, tako da ćemo uspjeti održati neki kontakt. Ali opet je to neki kraj nekog razdoblja. Neka, da neka, ne, zavisi koje škole se upišu. Pa hoće. Hoće, moraju ostati. Pred njima je velika odluka. Što dalje? Medicinsku. Upisujem gimnaziju. Ovdje u Kiseljaku gimnaziju. Upisat ću farmaciju. Medicinsku. Električa. Medicinsku. Turistički tehničar u Kiseljaku. Nakon brojnih nastupa zbora, solo pjevača ritmičke sekcije, slijedila je i dodjela ostalih diploma. Naime, osnovna škola Kiseljak se može pohvaliti da su njeni učenici jako uspješni u svim poljima. 6 učenika nagrađeno je jer su se pokazali najbolji u međuškolskom natjecanju u fizici, županijskom natjecanju iz matematike, sigurnosti u prometu te sprintom, tradicionalnom školskom natjecanju. Ovo su ti neki emotivni trenutski rastave. Ja sam učenicima rekla, ovo nije vrijeme rastajanja. Mi ćemo se i dalje družiti. Oni su završili jedno svoje prvo školovanje, taj prvi obvezni stup. Po meni je i drugi srednji također veoma, veoma bitan. Mislim da će se pronaći, nekima je osnovna škola teška jer je ona jednaka za sve. Neki će se pronaći u srednjoj školi pa će im biti mnogo lakše, nekim će biti malo i teže. Ja se nadam da će to biti jedni zreli, jaki ljudi, sposobni da mogu zaraditi sebi za kruha. I nadam se da će ostati ovdje u Kiseljaku. Čekaju ih velike odluke. Na njima je samo da hrabro koračaju i što bolje izgrade svoju bolju budućnost.